To je što se tiče te afere što imam za reći. Međutim, ono što moram ukazati vama, prije svega novinarima i javnosti, od početka me zažuljalo, vidjeli ste svi, početak ove afere. A sad ću malo na račun nekih kolega iz oporbe. Bio sam ovdje pred vama kad se svi, mnogi od vas ljutili, dok je još sve bilo nejasno u ovoj priči, zašto ja sad ne pričam o ovoj aferi. Naravno da sam čekao da vidim što se krije iza svega i da dobijem relevantne podatke. Vi sad sjetite se početka ove afere. Znači vi ovdje imate, danas to možemo činjenično reći, borbu klanova unutar HDZ-a. Jedan ministra gospodarstva, klan i drugi klan šefa HEP-a. Oba Plenkovićevi jataci. I što se događa? Imate situaciju da uvaženi kolega Grmoja radi tiskovnu i po ne znam koji put namjerno pokušava povezati ničim izazvan tvrtku PPD sa HDZ-om i što je najbolje uvući Domovinski pokret u tu priču. Tada, sada, treći put već za javnost govorim. Ukoliko mi je i rođena sestra ogriješila se o zakone Republike Hrvatske, evo tu je kolega Spajić, dajte dokaze, idemo na sud. Nitko nije iznad zakona ove zemlje. Međutim, ono što mi je bilo već na temelju političkog iskustva, malo sumnjivo u toj priči, da kolega Grmoja izlazi s podatkom 60%, znao je te podatke, međutim, to se pokaže da nije točno, pa se banalizira, pa 60 ili 6 svejedno je, je li 66 svejedno? Ajmo se zapitati, je li svejedno? Ja mislim da nije. Ali drugo što je još interesantnije, napadaš hrvatsku tvrtku u ovom slučaju, a ne napadaš E.ON, njemačku multinacionalnu kompaniju za koju tad u tom trenutku znaš da još jeftinije kupovala energiju iz viškova. Svakom Hrvatu to malo treba zatitrati. Nešto tu je sumnjivo. Zašto bi netko ne bi pokazao prvog i najodgovornijeg nego drugog? Priču puštamo dalje, na kraju će se ispostaviti kako je to sve bilo u redu, osim propusta vlade što je dozvolila tu situaciju. Dolaze odbori ovaj tjedan u Saboru, gdje gle čuda, odjednom cijela, odnosno, pardon, dio oporbe uzima pod kišobran ministra gospodarstva i abolira ga odgovornosti. Najodgovornijeg čovjeka u lancu uz Andreja Plenkovića. Čovjeka koji je skupština HEP-a. Čovjeka za kojeg se pokazalo da nije govorio točne podatke kad vam je govorio da je u srpnju tek doznao i dobio prvi dopis iz HEP-a. Zašto to oporba radi? Ja ću vam reći zašto radi. Zato što sudjeluje u prljavoj raboti, za razliku od Domovinskog pokreta, nema stav da svi koji su se ogriješili o zakon i pogodovali trebaju odgovarati, nego su se svrstali uz jedan HDZ-ov klan. U ovom slučaju onoga kojim je doturao podatke, riječ je o ministru gospodarstva. I zato ga aboliraju. A zašto oni to rade? Zato što vole ministar gospodarstva? Ne. Zato što su radi svojih uskogrudnih interesa i kampanje koja je pred nama razriješili da su svi skupa i da Domovinski pokret tu ne pripada i rade izmišljenu priču kako bi napali Domovinski pokret. Nažalost, u tom sudjeluju i stranke koje bi nas svjetonazarski trebale prihvaćati. Danas slušam smiješna objašnjenja zašto se abolira ministra, jer eto on je 20 i neki, pa kojeg smo oborili, pa nema smisla još jednog obarati. Pa posao opozicije je da obaramo ministre i da napadamo vladu, ili smo isti koji HDZ pa ćemo selektivno raditi, ovaj je naš, uzet ćemo ga pod naše okrilje i on nije kriv. Vrlo razočaravajuće od dijela kolega u opoziciji. Kakav svjetonazor imate da imate? Barem bi opozicija trebala biti svjesna i trebala se zalagati. Pa barem bi varati građane dok je u toj fazi opozicije da je za poštenje i pravdu. Nažalost, na ovom primjeru prvo napada na hrvatske tvrtke, a onda štićenja ministra koji je bjelodano kriv, jasno je da nije tema pravo i pravda, nego je tema što bolja startna pozicija za izbore, da nije tema jeftine cijene za građane Hrvatske što se tiče proizvodnje plina, nego je tema kako napakostiti konkurenciju u političkom smislu.
dužnost mi je kao predsjedniku Domovinskog pokreta bilo i je iznijeti ove stvari. I sada su kolege, evo, ljute, jer ispalo je da su ipak nekakvi dopisi stizali, da oni postoje i da je i njihov dragi ministar i njihov premijer da su očito znali od prvog dana za ovu priču. Ali to govori o njima, dakle, stav Domovinskog pokreta apsolutno ostaje jasan. Svetinja nam je svaki hrvatski građanin, svaka hrvatska tvrtka do onog trenutka kad se ne ogriješi u hrvatske zakone. Kad se to dogodi, puštamo niz vjetar svakoga. Nažalost, kolege očito nemaju isti stav. Ostajem otvoren za pitanja. Točno, točno to, to sam vama rekao da poručio, jer sam osjetio što se radi, samo sam čekao da se malo voda slegne. Znači, osjetio sam da oporba nema temu iskrenosti i jurišanja na odgovorne u ovoj krizi, nego da radi jednu prljavu rabotu pripreme, blokovske pripreme za predstojeće izbore i da, što sam osjetio, da cure informacije iz HDZ-a, gdje su se očito jedan dio HDZ-a zbog osobnih privatnih interesa odlučio trgovati informacijama, nafilovati neke, napuniti informacijama određene kolege iz oporbe, kako bi mogao voditi osobne ratove, pri tome žrtvujući poslovanje hrvatskih tvrtki, dobit svih nas i zapravo na taj način oštetiti Republiku Hrvatsku. Zato sam vam dao ovu izjavu, jer što da sam vam dao suprotan odgovor, morao bih podržati u toj priči. A evo, danas vam je i vama, a i javnosti bjelodano zašto to nisam napravio i neću napraviti, jer su dogovori iza i pod okrilje se uzeli. Možete zamisliti situaciju da je oporba, gospodin Grmoja, Sandra Benčić, kolege moje iz oporbe, Peđa Grbin, da su pod okrilje uzeli HDZ-ovog ministra i čuvaju ga. Ali to itko zdravorazumski može vjerovati da se dogodilo u Hrvatskoj. I zašto to rade? Ajde, pitajte se. Jedini... Informacije mostu, kako bi se oni sve ovo što sam vam rekao, ja hoću reći da se radi o očitim unutar HDZ-ovskim obračunima. Ja ovo dok pričam, opet ću ponoviti jednu tezu, vi znate gdje sam bio u HDZ-u i koliko visoko pozicioniran i znate da sam Andriju Plenkoviću u napolu snage rekao zbogom kad sam vidio što radi i kako vodi državu. Ja jako dobro poznam i ministra gospodarstva i direktora HEP-a i situaciju unutar HDZ-a. I znam kakvi su odnosi, kakve su relacije i što se radi. Međutim, ono što nisam znao, do sad sam vjerovao da je puno veći dio oporbe tu iskreno za rušenje zbog argumenata, a ne samo radi stranačke politike. Međutim, razuvjerili su me ti neki. Prvo mi nije bila jasna ta teza zašto se ne napada on koji je uzeo po jeftinijoj cijeni po prvim informacijama nego PPD. A onda, samo da vam do kraja završim, a onda mi na drugu stranu, kad se razmislilo nakon pitanja vas, do kraja priča, zašto vi branite ministra kojeg ne možete obraniti, jer na kraju krajeva skupština HEP-a, znači, donosi odluke o svemu, o imenovanju tog direktora. Ne možete ga abolirati, nema šanse. I...